Naša gošća je doktorica Irena Jukić, ravnateljica Hrvatskog zavoda za transfuzijsku medicinu. Vaš je glavni posao prikupljanje krvi, ali najprije predstavite zavod. Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu je zdravstvena ustanova koja je osnivač Vlada Republike Hrvatske. Naravno da se uz ono po čemu smo posebno poznati, to je prikupljanje krvi, imamo jednu drugu djelatnost, a to je farmaceutska djelatnost. Proizvodimo otopine za infuziju i medicinske proizvode za jednokratnu uporabu. Ima nas skoro 400 zaposlenih, a sad ćemo se vratiti na onu našu prvu djelatnost, a to je prikupljanje krvi, proizvodnja krvnih pripravaka, naravno testiranje. Osim toga, skladištenje i distribucija prema bolnicama, a isto tako postoje naravno laboratoriji za usluge koje radimo za trudnice, za bolesnike cijelog grada Zagreba uvijek smo na dispoziciji. I mi smo uz to referentni centar za transfuzijsku medicinu Ministarstva zdravlja Republike Hrvatske. Je li davanje krvi štetno ili korisno po zdravlje? Darivanje krvi je plemenito. Nema nikakve škode, štete za zdravlje zdravog pojedinca. A da ste zdravi prije darivanja krvi, naravno, osim što sam darivatelj, potencijalni darivatelj to kaže, mi radimo i brzi pregled po kojem ustanovljujemo da li u tom trenutku toga dana je zapravo čovjek spreman za darivanje krvi. U kojim dijelovima Hrvatske se prikuplja najviše krvi? Pa Hrvatska je kao i ostale mediteranske zemlje zapravo u sjevernijem dijelu, nećemo reći plemenitija, ali više osviještena ili je duža tradicija darivanja krvi nego prema jugu. Tako da sjeverozapadna Hrvatska zaista je vodeća jer se to mjeri prema broju prikupljenih doza na 1000 stanovnika. Ali cjelovito gledajući Hrvatska je dobra, sa 42 doze na 1000 stanovnika zaista možemo pokriti sve potrebe bolesnih ljudi u Republici Hrvatskoj. Kako su nastale krvne grupe ili koja je krvna grupa nastala najranije? Dakle, ta 0 krvna grupa se smatra najstarijom. Mi je onako zovemo malo i čelavi eritrocit. Dakle, on nema ni A ni B antigena na sebi. Pa se onda određenim događanjima, pomicanjima tijekom razvoja dogodilo da se pojavio A antigen, pa poslije su nastali stočari, nomadi, pa se je pojavio B antigen i kažu gradska, velegradska krvna grupa je AB. Iako ta teorija zapravo ne može baš biti apsolutno utemeljena, međutim mi bilježimo razlike u pojedinim područjima zastupljenosti pojedinih krvnih grupa u cijelom svijetu. Što će se dogoditi tijekom narednih godina, da ne govorimo o desetljećima, vjerojatno ćemo sve i otkrivati, a i poslagivati na načinu da će svatko imati svoga darivatelja ili svoga primatelja krvi, odnosno sve više se zapravo analizira na razini molekularnih dijagnostika. Postoje neka zanimljiva obilježja vezana uz pojedine krvne grupe? To je jako popularno na Dalekom istoku i zanimljivo je da dan danas na upitnicima za zapošljavanje, na primjer u Japanu, vi uz sva pitanja koja morate zadovoljiti, odnosno ispuniti, postoji i zanimljivo pitanje koja ste krvna grupa. I bez obzira što su u 21. stoljeću, oni od toga ne odustaju. Kada čovjek malo čita o svemu tom, onda nađe da su još 1927. godine, a AB0 sustav je sustav koji je otkriven 1900. Dakle, relativno brzo, nekakvih 30 godina nakon otkrivanja, čak pokušavali složiti vojsku prema krvnim grupama baš u Japanu. Naravno, hvala Bogu da to nije tako i napravljeno, ali postoji sklonosti, ono što je zaista znanstveno utvrđeno, sklonosti za pojedine bolesti. Međutim, oni puno više pričaju o osobinama ljudi, pa su tako radili istraživanja vezana uz hobije, uz zanimanja, čak i uz odabire bračnog druga prema krvnim grupama. Dakle, imaju savjetovališta koga bi trebala koja krvna grupa ženiti, odnosno s kim bi trebala dijeliti budućnost. Ima jedan zajednički nazivnik za sve,
a to je da svi oni koji daruju krv imaju najbolju krvnu grupu jer su najbolji ljudi. I mi smo oni koji u Hrvatskoj zaista možemo redovito svjedočiti da u Hrvatskoj žive dobri ljudi. Evo, nažalost, i ova tragedija koja se dogodila s poplavama je potvrdila koliko su ljudi dobri. A mi svjedočimo tome svaki dan tijekom cijele godine, jer sam naš zavod prikupi dnevno oko 400 doza krvi, što znači 400 dobrih ljudi pruži svoju ruku da bi pomogli nekome koga ne poznaju. I to je zapravo maksimalna dobrota. Koja je krvna grupa najčešća kod Hrvata? Pa raspodjela krvnih grupa je onako poznata zapravo u cijelom svijetu i zanimljivo je da ono što mi zovemo univerzalni davatelj, to je 0 krvna grupa, je najviše i zastupljena u cijelom svijetu. Dakle, 51% je 0 krvne grupe, a vrlo mali postotak je AB krvne grupe. Mi smo sa tim nekakvih 6 do 7% zapravo država sa velikim postotkom te krvne grupe, dakle univerzalnog primatelja. U Hrvatskoj je 42% A, 34% 0, negdje oko 18% B i 6% AB krvne grupe. Od svake od njih je 15% RHD negativne. I takva je zastupljenost i među darivateljima i među primateljima, jer svi smo mi potencijalni primatelji krvi zapravo. Je li u Hrvatskoj dovoljno razvijena svijest za darivanje krvi, odnosno ima li Hrvatska dovoljno krvi za svoje potrebe? Pa hvala dragom Bogu pa se krv ne može uvoziti i izvoziti, što znači da mi moramo biti samodostatni. A s druge strane imamo prekrasnih ljudi koji ne razmišljaju sebično, koji zapravo darujući krv razmišljaju o nepoznatom bolesnom čovjeku. Jer davatelj prema primatelju ostaje anoniman. Ne zna se od koga da vam sutra zatreba krv, od koga ćete je dobiti. Niti vi kao darivatelj ne znate kome će ta krv otići. Darivatelji krvi moraju biti zapravo poznati prema javnosti kako bi poticali, jer oni su nama najbolji promidžbeni čimbenici. Oni su oni koji zapravo svojim postupcima promoviraju i gdje se možemo uvjeriti da je darivanje krvi bezopasno za zdravog čovjeka. Što poručiti onima koji još uvijek razmišljaju žele li darovati krv? Darujući krv mi darujemo sebe jednim osjećajem samopoštovanja, a nikad ne znamo kad će nam zatrebati, može danas. Bilo kome od nas, u bilo kojem trenutku, jer vi kad pogledate, darivati krv može samo zdravi, punoljetan čovjek od 18 do 65 godina života. A primatelj može biti već dijete koje je u utrobi majke, dakle, rade se i relativno često se rade intrauterine transfuzije, pa onda od rođenja pa dok god ste živi vi imate pravo na transfuzijsko liječenje. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljnjem radu. Pa ja bih samo zahvalila svima onima koji zapravo tijekom cijele godine potvrđuju da u Hrvatskoj žive dobri ljudi i svima bi poželjela dobro zdravlje.